Poštovani gledatelji, dobrodošli u novo izdanje emisije 7 dana. Današnja gošća nam je Višnja Goljački, književnica, urednica Zaprešićkog Špigla, ravnateljica Pučkog otvorenog učilišta i još brojne funkcije. No prvenstveno organizatorica nadolazećih glazbenih svetkovina. Pa, gospođa Goljački, dobrodošli. Hvala vam lijepo. Glazbene svetkovine postale su jedan zaprešićki glazbeni brend. A unatoč tome što je financijska situacija dosta teška, uspjeli ste se prilagoditi okolnostima i izvući najviše iz toga. Pa što možemo očekivati od ovogodišnjeg izdanja glazbenih svetkovina? Pa u svakom slučaju, slobodno kažemo da je glazba svetkovina duše u svakom pogledu. Dakle, ona je dio umjetnosti, a znamo da je umjetnost sol života i da naprosto svakodnevne brige, ritam, monotonija bi bila neizdrživa kad ne bismo imali bijeg u nešto što je jako lijepo i što nam daje da možda transcendentiramo u nekakve druge sfere gdje možemo biti oslobođeni naših frustracija, predrasuda, kompleksa itd. Mi kao nekakva središnja kulturna ustanova smo pred 5 godina utemeljili festival glazbene svetkovine. Početna ideja je bila, dakle, klasična glazba, koju naravno treba nametati što više jer u današnjem populističkom medijskom prostoru sve manje prostora za takav vid glazbe, a osim toga ona traži nekakva predznanja i neku edukaciju. Napravili smo jednu koprodukciju sa Lužnicom, dakle duhovno obrazovnim centrom Marijin dvor, dok je ravnateljica bila još uvijek naša sve visprena sestra Miroslava Bradica, kolegica Vedrana Koceić kao vanjski suradnik i ja smo tako krenuli u koncerte u Perivoju. I mogu vam reći da je to bio fantastičan odjek ne samo od zaprešićke publike, nego od publike iz cijele županije i Zagreba. Perivo je divan, dvorac je divan, klavir je bio odličan i mi smo odmah krenuli s međunarodnim svetkovinama. Imali smo velika imena kao što je Stefan Milenković, Edin Karamazov, Kaliopi, Nino Rota ansambl, Massimo je bio zadnji nakon Predina i Dedića, da ne nabrajam, Dubravka Šeparović. Izvanredan smo imali odjek, jako puno rada, stres zato što je to na otvorenom, nikad ne znate da li će kiša. Ali ja uvijek rado kažem sad nakon svega, žabe su toliko bile sretne i još su danima pjevali, bile pobuđene. To je bilo tako bajkovito, ali sve što je bajkovito kratko traje, radi organizacijskih stvari više nismo mogli gore održavati svetkovine, pa smo krenuli i lani je to bio 4. koncert u Velikoj sportskoj dvorani. Pjevao nam je Vinko Cocen i nažalost znamo da je on naš bio Trogirski slavuji, Belkanto, prekrasan, to mu je zadnji koncert bio u životu naš u Zaprešiću i to nekako nosimo tu uspomenu. Budući da je taj dvorac koji daje tu jednu bajkovitost nemoguć bio dalje se održavati u Lužnici, željeli bismo jednog dana svetkovine imati u Novim dvorima i nadamo se da će se to ostvariti. No, dok se to ne ostvari, mi ipak da bi zadržali taj naš jedan kulturni brend, ove godine radimo koncert u Pučkom otvorenom učilištu. Možda da razjasnim, Žak je nositelj koncerta. Koncert se zove Očaravanje, odnosno to je prijevod riječi Fascination, poznate skladbe. Žak je tu samo kao ponajbolji hrvatski vokal koji zapravo već 2 godine medijski je u nekakvoj samoizolaciji, ovo će mu biti nekakav comeback. Ali podloga cijelog festivala su specijalno pjesme rađene za ovaj program, za Zaprešić. Dakle, to je prekrasna filmska glazba od jednog klasičarskog ansambla. Ivana Husar Mlinac pjeva ponajbolje pjesme sa Žakom. Dakle, jedna velika, velika poslastica, cijena 70 kuna. Mislim da to nije ništa što se ne bi moglo odvojiti za petak navečer. Tako da ovim putem apeliram na naše gledatelje da dođu, da sigurno, sigurno neće požaliti. Što se tiče glazbenih svetkovina, kakav vam je, recimo to tako, dugoročan cilj? Dugoročan cilj. Današnje vrijeme recesije zaista je vrlo teško nekakvim specifičnim programima koji su i kvalitetni, i zabavni, i edukativni ići na tržište. Međutim, evo, u petak sam nazočila u Varaždinu jednom koncertu Stefana Milenkovića, Priča o tangu, što smo mi imali na FaFestu, to je jedan drugi naš blendirani festival, u organizaciji Rotary kluba i kluba Lions kluba.
Zašto mi u Zaprešiću nemamo tako nešto? Bilo bi možda dobro da imamo takve organizacije, pa je to jedan od načina da krenemo u osnivanje nekih fundacija koje bi mogle pomoći u ostvarivanju takvih nekih velikih, lijepih glazbenih ciljeva. Druga stvar je ta da 2020. godine, grad Varaždin uz ostale gradove se kandidiraju za Evropsku prestolnicu kulture. To su znatna sredstva, to je puno posla i sve vam se to radi na partnerskim odnosima. Ja sam prikazala njima naš rad na Svetkovinama, oni su se oduševili i rekli su zašto vi ne bi bili naši partneri. Na koncu Zagorci smo, jel tak? Tako da evo, postoje nekakve šanse da se stvari održavaju, ali financiranje je nešto što mi moramo naučiti da ne može samo naše gradsko poglavarstvo ili županija ili građani, nego da se moramo uključiti u te europske ili svjetske tokove financiranja i same glazbe. Evo, spomenuli smo ranije, također ste i ravnateljica Pučkog otvorenog učilišta, koje je, možemo tako reći, zapravo najvažnija kulturna institucija u gradu Zaprešiću. U kojem smjeru vidite daljnji razvoj? Pa eto, meni je jako lijepo čuti da vi kao mlada osoba doživljavate i percipirate Pučko učilište kao najvažniju kulturnu ustanovu u gradu, što ona svakako uz ostale koje tu jesu, da ne nabrajam, i jest. Činjenice da se transformira kultura u svijetu i mora postati sve više profitabilna, eto tako to jest, ali kultura je i čuvar identiteta i jednoga naroda i prenositelj poruka koje su univerzalne, etičke i tako dalje, sve ono što kultura jeste. Naša zgrada je pomalo anakrona, derutna je i u perspektivi sigurno će se morati izgraditi novi centar kulturni na Šetnici, možda gdje bismo mi imali nekakvu galerija koja bi bila dostojna svoga imena, koncertni prostor koji ne bi bio tako bukiran kao naš, ali s vremenom nadam se da će doći do toga. Ne valja se obeshrabriti, treba raditi programe, treba dovoditi mlade ljude. Meni je svakako izuzetno bitno da naglasim da smo utemeljili prošle godine inkluzivno kazalište. Mnogi ljudi ne znaju taj pojam inkluzivnost. Naime, Zaklada za razvoj civilnog društva je raspisala natječaj. Inkluzivnost vam je uključivanje posebnih grupacija u određene projekte. Mi smo povukli oko 400.000 kuna na tom projektu. On je bio jako dobar, imali smo premijeru predstave. A sada već treću premijeru imamo vlastitog kazališta. Upravo 1.6. je Bjelkica, pa pozivam sve roditelje da svoju djecu povedu pa će vidjeti koliko je to smijeha. Dakle, naša dramska živi svojim životom i morat ćemo se pobrinuti da ima i adekvatnu štalicu, jel imamo kravicu. Tako da, Pučko učilište je živo tkivo i ono isto tako očekuje i korelaciju sa svojim građanima. Mi imamo 30.000 ljudi, otprilike, koji ne konzumiraju neke programe koji su vrlo kvalitetni. Dakle, moramo poraditi na tom nekakvom zajedništvu, jer svakako je bliže, udobnije doći ovdje nego se popodne ponovo vraćati u Zagreb i konzumirati kulturu. Ali eto, to radimo, pa zahvaljujući i vama imamo šanse da se predstavimo publici. Evo, kad već govorimo o Pučkom otvorenom učilištu, ne mogu ne postaviti pitanje o kinu. To vjerujem da mnoge građane zanima. Pa što će biti s kinom? Imate li možda kakve planove za to? To je nama dosta, kako bi rekla, rak rana, to pitanje kina. Mnoga nezavisna kina u Hrvatskoj su se ugasila upravo zato što ne možemo konkurirati s kinestarovima po ponudi koju oni daju. Stvar je u tome da današnji čovjek je ono potrošač sa veliko P i još ono masno boldano. Znači, želi ići u kino, ali još usput želi u kafiću popiti kavu, želi si kupiti vjenčanicu ili barem gledati izloge. To je jedan izlazak kojem mi kao malo nezavisno kino ne možemo konkurirati. Bojimo se, bila nam je želja da Westgate kao takav centar ima svoje kino za cijeli zagorski bazen, jer također ni Krapina nema kino i tako. Recesija u svijetu, pa tako ni Sinestar se ne želi širiti. Baš ono intenzivno radimo na tome da se u okruženju Zaprešića dobi kvalitetno kino. A naše kino je preslabo posjećeno i u ovom momentu nije digitalizirano, što je ono sine qua non, trebate imati digitalizaciju da bi mogli uopće emitirati filmove. Mi ćemo pokušati, Ministarstvo kulture ima natječaj
za digitalizaciju, ali i za opremanje multimedijskih dvorana, a naše, znate i sami, to je tučnjava oko termina. Evo, danas imamo od joge do kudova do mnogobrojnih aktivnosti na tu jednu jedinu dvoranu koja je usput i premala, jer ima svega 300-350 mjesta. Mi sad za glazbene bi trebali imati 700 mjesta, kamo da stavimo te ljude? Znači, morat će se ozbiljno porazmisliti o tome na koji način kino, stolice u dvorani, a za kino moraju biti ergonomske, vatrootporne, sve ono što mi ne znamo, a naši se već pomalo ono trgaju, možete i pod ruku pa doma. I to nam je dalo jednu ideju, zašto ne bi građani Zaprešića svaki kupili svoju stolicu? Recimo, mi ćemo nekakvu cijenu odrediti, 100 kuna, vi imate svoju stolicu, piše od traga, kad idete na koncerte i na predstave možete imati. Mislim, moramo naći neke nove načine da uredimo dvoranu. Uredili smo, evo, pozornica je lijepo uređena i sredstava inkluzivnog kazališta, ali sve ukupno treba uložiti puno novaca. No, sa stolicom je odlična ideja, meni se sviđa. Moramo spomenuti da ste prije dvije godine u vašim naumima malo vam se spriječila jedna teška bolest. No, kako danas gledate na to iskustvo? Pa eto, nakon borbe od nekih 13 mjeseci, mogu reći da sam sad još malo drugačija od drugih. Tako se ja barem šalim, jer život ne da će vas uči i određenim mudrostnim stvarima. Dakle, da drugačije posložite svoje prioritete, da se ne nervirate ni na gluposti, ali i isto tako da je čovjek, nauči vas da je čovjek neiscrpno vrelo snage, samo je treba dobro kanalizirati. Posao koji ja radim je veoma stresan i ja sam govorila zadnjih godinu dana prije nego mi se dogodila bolest, govorila sam, ja čujem gric gric, moje prezime je stres. Tako da, u biti, sve to očekivano, naravno da je veliko zagađenje, veliko teški su uvjeti života upravo u tom stresu, biti najbolji, najbrži, sve doseći, sve imati. I neminovno da se događaju takve jedne smrtonosne bolesti. Vjerojatno je mene pripala jedna takva bolest iz razloga da na njoj pokušam kapitalizirati, a to je da stvari koje su vezane uz tu bolest, a to je da vi se samo nađete odjednom kao jedan broj i sustav medicine je takav da ne prizna alternativu kao što alternativa ne prizna oficijalnu medicinu. A to je sasvim pogrešno jer mi smo jedno tijelo, jedno biće i trebalo bi holistički svemu tome gledati, a ne rov da bude između oficijalne formalne medicine, alternativne medicine. I čini mi se da mogu tu puno pomoći, pa u skladu s time i pišem jedan priručnik, zove se Ljudi s rakovima, kroz svoje nekakve doživljene biografske priče pokušavam sa prikazati samo pomoć i pomoć koju svaki čovjek može unijeti u svoj život da bi izbjegao nekakve teške bolesti. Da, znači za gledatelje koji ne znaju, također bavite se i književnošću, već ste objavili dosta 3 knjige, pa znači možemo uskoro očekivati i 4. Pa, 4. je bila već u pripremi za objavu, to je zbirka poezije Galaktička harmonija, koju ću vjerojatno, onda je stala, jel, radi tih određenih stvari. Vjerojatno ću i nju objaviti, ali kažem, veselim se ovom leksikonu zdravlja i bolesti koji bi mogao pridonijeti. Mene ljuti to što, recimo, naš grad Zaprešić također vam nema nikakvu udrugu za pomoć oboljelima od karcinoma. Kaže, ima u Zagrebu. Da, ali u Zagreb treba otputovati, platiti, parkirati. Mi bi trebali malo više imati osjećaje jedni za druge i osnovati takve stvari. Imamo nekoliko udruga, imamo za Multiplu koja znam da dobro funkcionira i tako neke druge, ali baš onkološke nemamo, pa evo, voljela bi da se javnost malo uključi i da tu isto tako nešto napravimo na tome području. A što se tiče mog književnog stvaralaštva, teška vam je to situacija. Zapravo umjetnici bi morali se baviti samo svojom umjetnošću. Vrlo je teško kad ste vi kao osoba raspolučeni na neke elemente, znači morate zarađivati za plaću, morate voditi svoje kućanstvo, morate
A naprosto smo mi premalo tržište da bi se moglo živjeti od same umjetnosti, rijetko ko to uspijeva. Tako da je to vrlo teško, ali naravno ako se želi, može se i to napraviti. Upravo zbog viška moje kreativnosti nastoji časopis Zaprešnički špigel, koji je sad upravo proslavio 15. godišnjicu i svi se čude, kogod vidi u Hrvatskoj kako može jedan lokalni časopis tako dugo opstati i biti nezavisan od politike. Tako. Ja uvijek kažem, dok novinari sa strašću obavljaju svoj posao, uvijek će biti moguće održavati medije, što vjerujem da vi tako radite. Naime, nacionalni mediji su toliko agresivni, toliko su slizani s politikom da vam nameću što ćete gledati, što ćete misliti. A mi na lokalnom nivou imamo tu lijepu šansu da prikazujemo i predstavljamo izuzetno kvalitetne i posebne ljude kojih je nebrojeno, znati sami, nebrojeno na našem prostoru. Mladih ljudi, kreativnih koji nikad ne bi došli u medije da se mi time ne bavimo. Tako da, jednostavno ne možete se opredijeliti samo za jedno. Ako ste takav nekakav renesansni tip ako vas zanima i da budete društveno korisni i utjecajni, da zadovoljavate sve segmente, naprosto morate raditi, tražiti svoje istomišljenike i ako imate rogove, a ja sam bik, ruše se zidovi, jel? Uopće ne sumnjam. No, kako bi se sumirali tih 15 godina Zaprešničkog špigla? Pa lijepo je vidjeti i nostalgično je vidjeti kako je rastao Zaprešić, jer kako je rastao Špigel, mi smo bili 13. prase grada Zagreba, jedna općina koja to je bila ležerna uloga. Ovo je već malo teže kad vi morate kreirati sve segmente. Naravno, atribucije urbanosti nemamo. Nemamo svoje rodilište, nemamo svoje klizalište, nemamo svoje kazalište, sad već imamo. Nemamo svoj hotel. Mnogo toga nemamo, ali mnogo toga imamo. I to mi je ona priča da li je čaša puna do pola ili je prazna do pola. Jel? Ja mislim da je naša ono puna, već prema 3/4. Isto vam je priča, ja strahovito volim poslovice, ono, Abrahame, kupi kartu. Svi mi nešto prigovaramo zašto nije ovo, zašto nije ono, a gdje si se ti angažirao kao građanin, kao susjed, kao osoba? Nigdje, samo volimo puno, ono, kafići su nam prepuni pameti. Tako da zapravo naš špigl je slijedio rast. Sjećam se kad smo polagali kamen temeljac na srednju školu, a eto je danas rastura s rezultatima svojim. Malo po malo, strpljen spašen, bit će i novi dvori, bit će svega, samo kažem, moramo više imati taj osjećaj za zajedništvo, što evo sada i na toj našoj šetnici, za koju sam ja baš i nezadovoljna. Imali smo šanse iz početka da napravimo arhitektonski nešto jako lijepo, nije uspjela, moram priznati. Ali eto, mladi naraštaj se slijevaju i događaju se sada i tamo lijepi programi i vjerujem da ćemo imati taj nekakav identitet. Naravno, nismo iskoristili taj banski segment, jer za brendiranje grada Ban Jelačić nije bio samo tu lokalnog karaktera, nego Naravno, važno za cijelu Hrvatsku povijest općenito. Da, voli ga, Austrijanci su vezani bili, Mađari, dakle može se tu lijepa priča napraviti i prodat. Moje mišljenje je da kulturni turizam je perspektiva ovog dijela, iako samo ta priča o održivom razvoju je ono prestrašna, jel, šta je to održivi razvoj. To je dosta teško definirati, no evo, polako se bližimo kraju emisije, pa evo da sumiramo. Znači, jedna ste od najaktivnijih osoba u gradu Zaprešiću, pokretač brojnih ideja i događanja. Pa što bi se poručili svojim sugrađanima, posebno mladima? Što bih poručila? Nešto što zvuči jako nepopularno. Poručila bih da čitaju knjige. Ispričat ću vam jednu anegdotu koju sam baš na proslavi Špigla ispričala. Moj sin koji je bio tamo je rekao, mama, znaš, cijeli život si me sramotila. Sva djeca kad su išla na rođendan nosila su nekakve lijepe poklone, igračke, ti za mene tjerala da nosim knjige. Naprosto knjiga je izvor bogatstva koje naravno u nama mora fermentirati, moramo korespondirati, ne moraju se čitati. Ja znam da nije lako jer mediji toliko. Zašto kino kao tako između ostalog odumire? Zato što ćete vi danas na internetu skinuti film prije nego je došao u kina. Znači, nije to ista ona priča koja je bila pred 20-30 godina. Svijet se mijenja i mi se moramo mijenjati s njim. Ali to ne znači da moramo biti površni.
taj konzumerizam vidjeli smo dokle sve prisutno, svega ima, a zapravo to nas upropaštava jer se događa dijabetes i sve ostale bolesti. Znači moramo znati odabrati, a da bismo znali odabrati moramo znati pričati. A da bismo pričali, moramo se posvetiti sugovorniku, ko to bio, djevojka, dečko, prijatelji. Puno više komunikacije. Ja sam željela u Zaprešiću razviti klubsku scenu. Utemeljili smo stand-up scenu, kabare scenu. Nikad više od 20 ljudi. Doveli smo Zdenku Kovačiček, zvijezda glazbena sa Pifom. Jedva prodali 19 karata. Pekli smo čarobne kolačiće, radili smo šampanjac smo dijelili, jednostavno smo željeli tu zajedničkost, sad bi željela da imamo večeri poezije, oplemeniti dušu. Međutim, veoma, veoma teško vam je dobiti kritičnu masu, a koja je, da se našalim, održivi razvoj. Jer vi morate ipak prodati 50, 60, 100 karata da bi nešto mogli obnavljati. Dakle, evo, apeliram ljudima, mladim ljudima da sadržaje traže i ovdje u kulturnim ustanovama, a vjerujem kad će Novi Dvori postati kompleks, kad će i gore će zaživjeti u samom dvorcu, muzej Bana Jelačića, naši likovnjaci će tamo imati svoj prostor pa će se moći izražavati. Svega to svega imamo, ali samo malo više povezivanja, ništa drugo. Puno hvala na gostovanju u emisiji. Hvala i vama i želim vam puno sreće jer čujem da širite svoje gledateljstvo pa će i misli vaših gosti lakše doprijeti do njih. Hvala vam puno. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnje emisije. Hvala vam na pozornosti i budite s nama ponovo za tjedan dana. Do tada lijep pozdrav.